Ti možete vedere kako gala baca kebab ele mao. Ljudi, obratite sam pozornost na ovu žensku koja je hvatila majicu. Samo znači pogledajte nju kako će povući majicu djetetu iz ruke. Why you bully me? Znači, ljudi, ovdje me Ultratak zastavio, kao što vidite, me prepoznao, pa tražio sliku, no mao! I pozdrav svima, ljudi, ovdje sa vama, Sandro. Sandro. Šta? Brat, nesmijem, brat, vama je Ultra i Mr. Marić. Poštovanje. Mislim da tebe još djece prima. Pa tebe. Kavario. Mislim da vama je djece prima. Mao, vidi ga, brat moj, znači, Azros, brate moj lijepi, hvala ti što si mi dao priliku da se upoznamo, hvala ti na izdvojenom vremenu i na svim lijepim riječima i savjetima. Nadam se da ćeš dogurati na do trona, kako bi se reklo, do sljedećeg puta. Čuje se. I ljudi, to bi bilo to od... Okay. I to bi bilo to za ovaj video, ako ste uživali, upalite taj like i subscribe i upalite notifikacije da vidite sljedeći put kad izbacim novi video ili kad sam live, tako da, peace.